Ako privatni mlazni avion košta milijune i nudi ekskluzivno iskustvo, kako je moguće da nema istu razinu sigurnosti kao komercijalni zrakoplov? Intuicija nas potiče da pomislimo da ima, jer mali i moderan avion s luksuznim interijerima i koji se koristi za odabrane klijente djeluje kontroliranije i sigurnije od diva koji svakodnevno prevozi stotine putnika. Mnogi ljudi privatno povezuju s većom pažnjom, bližom uslugom, pa čak i većom pouzdanošću. Međutim, sigurnost ne ovisi o cijeni zrakoplova, ni o luksuzu kabine, ni o broju sjedala. Također ne ovisi o tome je li zrakoplov velik ili malen, jer u zrakoplovstvu ta intuicija vara. Stvarna sigurnost gradi se na nečemu mnogo dubljem, arhitekturi rizika. Drugim riječima, na cijelom tehničkom, strukturnom, operativnom i regulatornom sustavu koji okružuje zrakoplov od trenutka kada je dizajniran, pa sve dok se ne povuče iz uporabe, i upravo se u tom sustavu pojavljuje temeljna razlika. Komercijalni zrakoplovi dizajnirani su, certificirani i operirani kako bi iz dana u dan prevozili stotine ljudi bez prekida kroz tisuće sati leta. Podvrgnuti su iznimno strogim transportnim propisima s zahtjevima za redundanciju, strukturna ispitivanja, održavanje i operacije koji predstavljaju najvišu razinu u zrakoplovnoj industriji. Privatni mlazni avioni, naprotiv, nastaju za drugu misiju: fleksibilnost, pristup manjim zračnim lukama, personalizirano upravljanje, manju masu, manje redundantnih sustava i vrlo promjenjivo operativno okruženje. To ih ne čini nesigurnima po definiciji, ali stvara drugačiji ekosustav. Ekosustav koji ne teži istim standardima niti to mora, jer ni njegova funkcija nije ista. Tu se pojavljuje zanimljiv dio. Ne radi se o luksuzu nasuprot masovnosti. Radi se o razumijevanju zašto. Čak i kada oba lete na istom nebu, ne dijele istu osnovu dizajna, niti iste razine sigurnosti koje zahtijevaju propisi. Korijen svega počinje s jednostavnom idejom. Kada je misija drugačija, drugačiji je i dizajn. Ako komercijalni zrakoplov i privatni mlazni avion ne slijede istu misiju, koja strukturna razlika uzrokuje da ne dijele ni isti sigurnosni standard. Da bismo to razumjeli, potrebno je pogledati mnogo prije certifikacija, održavanja ili regulative. Treba pogledati trenutak u kojem je svaki od njih zamišljen i problem koji je trebao riješiti, jer tu počinje prava razlika. Komercijalni zrakoplov postoji kako bi stalno, predvidljivo i ponavljajuće prevozio stotine ljudi, zbog čega je njegov operativni život intenzivan, s dnevnim letovima, kontinuiranim ciklusima polijetanja i slijetanja, dugim rutama, strogim rasporedima i golemim mehaničkim trošenjem koje se akumulira u relativno kratkom razdoblju. Ovaj zahtjev uvjetuje svaku odluku o dizajnu, jer struktura mora biti sposobna izdržati tisuće sati operacija godišnje, a sustavi moraju biti pripremljeni za višestruku redundanciju, tako da sve bude dovoljno robusno da izolirani kvar, koliko je to moguće, ne utječe na sigurnost niti prekine operaciju. Drugim riječima, komercijalni zrakoplov projektira se s pretpostavkom da se let mora moći nastaviti čak i kada nešto prestane funkcionirati. To načelo podrazumijeva da zrakoplov može nastaviti sigurno letjeti i kada jedan sustav otkaže, jer se ne radi o aspiraciji nego o uvjetu ugrađenom u samu njegovu strukturu. Privatni mlazni avion, naprotiv, nastaje za potpuno drugačiju misiju. Njegov cilj je ponuditi fleksibilnost, autonomiju i pristup malim zračnim lukama, a ne izdržati industrializiranu operaciju. Može poletjeti s kratkih pista, operirati na neredovitim rutama, slijetati u udaljene zračne luke i prilagođavati se personaliziranim potrebama vlasnika ili operatera. Kako bi se postigla ta svestranost, dizajn se usmjerava prema lakšim i učinkovitijim rješenjima, sa sustavima osmišljenima za manje intenzivnu uporabu i strukturama prilagođenima drugačijem operativnom profilu. U tom kontekstu, privatni mlazni avion obično ne akumulira tisuće sati leta godišnje, niti izvodi stalne cikluse iz tjedna u tjedan,
pa stoga nije izložen istom obrascu ponavljajućih opterećenja niti istoj razini akumuliranog trošenja. Ove razlike ne znače da je jedan zrakoplov bolji ili lošiji od drugoga, nego odražavaju činjenicu da nisu zamišljeni za istu svrhu. Komercijalni zrakoplov funkcionira kao industrijski stroj spreman za kontinuirani rad tijekom dugih razdoblja, dok je privatni mlazni avion osmišljen kao vozilo usmjereno na fleksibilnost i dostupnost, a ne na masovni prijevoz, niti na ekstremne razine redundancije. Kada se ova razlika analizira iz perspektive strukturnog inženjerstva, razmak postaje još očitiji. Trup komercijalnog zrakoplova pripremljen je za raspršivanje opterećenja povezanih s ponovljenom presurizacijom, dok su njegova krila projektirana da se savijaju kroz stotine tisuća ciklusa bez ugrožavanja strukturnog integriteta. Njegovi hidraulički, električni i upravljački sustavi imaju dvostruke ili trostruke kopije, a svaki od tih elemenata odgovara sigurnosnim marginama osmišljenima tako da zrakoplov može tolerirati predvidive kvarove bez gubitka sposobnosti sigurnog rada. Kod privatnog mlaznog aviona dizajn je i dalje siguran, ali je usmjeren na operaciju s manjim ponavljajućim trošenjem. Struktura je lakša, redundancija je obično manja, jer to propisi dopuštaju, a ni misija ne zahtijeva tako visoku razinu tolerancije na kvar. Cilj je drugačiji: učinkovitost, dostupnost i performanse u različitim okruženjima. Važno je da te razlike nisu pitanje stila niti poslovne filozofije, podržane su zrakoplovnim propisima. Misija svake letjelice određuje u kojoj se kategoriji certificira, a te kategorije ne zahtijevaju isto, jer nisu dizajnirane za isto. Ako je misija drugačija, dizajn je drugačiji, a ako je dizajn drugačiji, bit će drugačija i sigurnost. U ovom trenutku postoji nešto što zaslužuje detaljnije promatranje. Prema kojim se pravilima svaki od njih certificira kako bi se zajamčila njegova sigurnost. Razlika u sigurnosti između komercijalnog zrakoplova i privatnog mlaznog aviona ne počinje kada polete, niti kada uđu u održavanje, pa čak ni kada se stave u službu. Počinje ranije, u trenutku kada su osmišljeni i certificirani, a ta certifikacija nije ista za oba. Komercijalni zrakoplov certificira se prema propisu FAR 25 ili njegovom europskom ekvivalentu CS 25, kategoriji rezerviranoj za transportne zrakoplove koji moraju prevoziti velike količine putnika i tereta, operirati 1000 sati godišnje i održavati vrlo visoke razine strukturnih i operativnih zahtjeva unutar civilnog zrakoplovstva. FAR 25 zahtjeva da struktura može podnijeti margine opterećenja znatno iznad normalnih uvjeta rada, te postavlja stroge kriterije kako bi hidraulički, električni, navigacijski i upravljački sustavi zadržali dovoljnu redundanciju, tako da kvar ne ugrozi let. Filozofija koja vodi ovaj pristup polazi od vrlo jasne premise. Zrakoplov mora biti sposoban održati siguran let čak i kada nešto prestane raditi, integrirajući u svoj dizajn sposobnost toleriranja kvarova bez ugrožavanja sigurnosti. Ovo načelo čini jedan od temelja na kojima je izgrađeno moderno komercijalno zrakoplovstvo. Osim toga, FAR 25 nameće rigorozna ispitivanja koja uključuju potpunu evakuaciju u manje od 90 sekundi, testove presurizacije, otpornost na požar, udar ptica, strukturnu provjeru pod složenim opterećenjima, analize tolerancije na oštećenja i demonstracije operacija u zahtjevnim meteorološkim uvjetima. Ta su ispitivanja osmišljena kako bi pokrila širok raspon operativnih situacija i osigurala da zrakoplov zadrži visoku razinu sigurnosti tijekom svojega radnog vijeka. S druge strane, mnogi privatni mlazni avioni certificiraju se prema FAR 23 okviru namijenjenom manjim zrakoplovima unutar općeg i poslovnog zrakoplovstva. Ne radi se o inferiornom propisu, nego o skupu zahtjeva osmišljenom da odgovori na drukčiju misiju
u kojem su zahtjevi prilagođeni težini, karakteristikama zrakoplova i operativnom okruženju u kojem se očekuje da će djelovati. FAR-23, primjerice, ne zahtijeva istu razinu redundancije u hidrauličkim sustavima, avionici, električnim sustavima ili sustavima presurizacije. Mnogi laki mlazni avioni rade s jednostavnijim sustavima, s manje redundantnih kanala i s manjim marginama opterećenja, jer nisu namijenjeni prijevozu stotina ljudi niti operacijama od 1000 sati godišnje. Također se od njih ne zahtijeva da pokažu istu strukturnu otpornost na oštećenja ili udare. Njihova filozofija obično je fail safe, gdje kvar nalaže da se let završi što je prije moguće, a ne nužno da se nastavi normalno. Razlike postaju još jasnije kada se usporede fizička ispitivanja. Dok zrakoplov certificiran prema FAR-25 mora proći testove opterećenja koji njegovu strukturu dovode do 150% operativnog limita, zrakoplov certificiran prema FAR-23 podvrgnut je manjim opterećenjima u skladu sa svojom kategorijom. Ne zato što je manje siguran, nego zato što njegova misija ne zahtijeva iste sigurnosne margine. To se izravno odražava na način na koji se oba tipa zrakoplova konstruiraju. Komercijalni zrakoplov uključuje redundantne sustave, jer to njegova kategorija zahtijeva, strukture sposobne izdržati vrlo dug životni ciklus, jer to njegova operacija traži te kriterije tolerancije na oštećenja definirane njegovom certifikacijom. Privatni mlazni avion, naprotiv, može biti lakši, jednostavniji i učinkovitiji, jer pravila prema kojima se certificira priznaju da je njegovo operativno okruženje drugačije. No certifikacija je samo početna točka. Jednom kada uđu u službu, zrakoplovi ulaze u svijet održavanja, operacija i standardizacije, koji još više povećava ovu razliku. Ako je komercijalni zrakoplov reguliran i testiran da podnosi višestruke kvarove, kakva se razlika pojavljuje kada oba tipa zrakoplova uđu u stvarnu operaciju i održavanje. U svakodnevnoj praksi ta razlika prestaje biti samo regulatorna i počinje se odražavati u načinu na koji se svaka letjelica održava, upravlja i integrira u svoje tehničko okruženje. Sigurnost se ne definira samo u priručnicima, nego u načinu na koji se provodi iz dana u dan unutar vrlo različitih operativnih sustava. Komercijalne zrakoplovne kompanije djeluju unutar strogo industrializiranog sustava. Svaki let dio je golemog lanca koji uključuje tehničare za održavanje, inženjere podrške, operativno osoblje, inspektore, regulatore i proizvođače. U takvom okruženju iza svakog zrakoplova stoje stotine stručnjaka koji rade koordinirano unutar sustava u kojem se održavanje organizira s velikom preciznošću kroz A, C i D inspekcije definirane satima leta, ciklusima i kalendarom, tako da sve ostaje standardizirano i zrakoplov zadržava svoj strukturni integritet čak i pri intenzivnoj uporabi. Osim toga, tehnička podrška organizirana je kroz globalne mreže koje omogućuju zrakoplovnim kompanijama pristup skladištima rezervnih dijelova, certificiranim alatima, ažuriranoj tehničkoj dokumentaciji i kvalificiranim stručnjacima u glavnim zračnim lukama. Na taj način, kada se otkrije neka nepravilnost, reagira se odmah, a u slučaju bilo kakve značajne anomalije u sustavu operacija se zaustavlja prema utvrđenim procedurama, jer je operativna sigurnost sastavni dio samog funkcioniranja sustava. U kabini se događa isto. Piloti zrakoplovnih kompanija prolaze simulatorsku obuku svakih 6 mjeseci s obveznim evaluacijama procedura, izvanrednih situacija, CRM-a, Crew Resource Management i donošenja odluka. Standardizacija je toliko stroga da 2 pilota koja nikada prije nisu letjela zajedno mogu raditi kao da to čine svakoga dana. Ljudski faktor nije prepušten slučaju, reguliran je, treniran i kontroliran. U svijetu privatnih mlaznih aviona stvarnost je vrlo drukčija. Postoje vrhunski korporativni operatori s iznimno visokim standardima, no postoje i male kompanije, individualni operatori,
pa čak i privatni vlasnici koji nemaju istu tehničku strukturu ni isti logistički kapacitet. Održavanje i dalje ostaje sigurno, ali nije nužno industrializirano s istim intenzitetom ili učestalošću. Propisi dopuštaju tu varijabilnost jer je i misija drugačija. Privatni mlazni avioni lete manje sati godišnje u fleksibilnijim okruženjima i s nepravilnim operativnim ciklusima. No ta ista fleksibilnost uvodi i određenu razinu neizvjesnosti. Planirano održavanje postoji, ali može varirati ovisno o proračunu, dostupnosti rezervnih dijelova ili internim kriterijima operatera. Još jedna ključna točka je upravljanje rezervnim dijelovima i tehnička podrška. Zrakoplovne kompanije imaju gotovo trenutačan pristup dijelovima na zalihi. Operater privatnog mlaznog aviona, s druge strane, može izravno ovisiti o proizvođaču kako bi nabavio specifične komponente, što znači dulja vremena čekanja i, u nekim slučajevima, operativne odluke koje su osjetljivije. Kada je riječ o trošenju, razlika nije samo kvantitativna nego i kvalitativna. Komercijalni zrakoplov akumulira sate i cikluse na sustavan način, što omogućuje vrlo precizno predviđanje kada treba pregledati svaki komponent zahvaljujući predvidljivom korištenju. Kod privatnog mlaznog aviona obrazac letenja može znatno varirati. Kratki letovi u istom danu, duga razdoblja na zemlji, operacije u udaljenim zračnim lukama i manje ujednačeni profili leta. Tom scenariju pridružuje se i ljudski faktor koji također uvodi razlike. Pilot zrakoplovne kompanije djeluje unutar vrlo jasno standardiziranih procedura i u sklopu potpunog operativnog tima, dok privatna avijacija može uključivati manje posade, nižu razinu standardizacije i promjenjivija operativna okruženja. Privatni pilot može biti iznimno kompetentan, ali kontekst u kojem radi nije isti kao onaj u zrakoplovnoj kompaniji. Tu razlika postaje očita. Industrializirani sustav nasuprot fleksibilnijem, oba sigurna, ali ne i ekvivalentna. A ta operativna dimenzija samo je dio šire slike. Kada se spustimo na razinu unutarnjeg inženjerstva, gdje u igru ulaze redundancija, tolerancija na kvar i arhitektura sustava, pojavljuje se još dublja razlika. Kada se promatra unutarnja struktura svake letjelice, razlika postaje još jasnija. Ne radi se o luksuzu, udobnosti ili estetici, nego o tome kako su sustavi dizajnirani da upravljaju kvarovima i apsorbiraju opterećenja unutar definiranih sigurnosnih margina. Upravo na toj razini sigurnost prestaje biti percepcija i postaje izravna posljedica dizajna. U komercijalnom zrakoplovu redundancija je temeljni dio arhitekture, jer propisi zahtijevaju da letjelica može održati siguran let čak i kada jedan od glavnih sustava prestane funkcionirati. U praksi se to vidi u načinu na koji su organizirani hidraulički sustavi, koji su obično raspoređeni u neovisne krugove, tako da, ako jedan otkaže, ostali nastavljaju raditi i održavaju kontrolu nad zrakoplovom, čak i u slučaju dodatnih kvarova, putem alternativnih sustava sposobnih održavati osnovne funkcije. Taj isti pristup proteže se i na avioniku, gdje komercijalni zrakoplov uključuje više računala za upravljanje letom, višestruke navigacijske sustave, redundantne senzore, alternativne kontrolne putove i međusobne zaštite. Svaka kritična komponenta ima rezervu, a te se rezerve procjenjuju analizama koje određuju kako sustav reagira na višestruke kvarove, tako da ti sustavi mogu nastaviti sigurno funkcionirati čak i kada se pojave povezani kvarovi. U privatnom mlaznom avionu arhitektura je i dalje sigurna, ali je usmjerena prema drukčijem pristupu u kojem je glavni cilj sigurno sletjeti u slučaju kvara, a ne nužno nastaviti operaciju u normalnim uvjetima. Mnogi laki mlazni avioni rade s jednostavnijim hidrauličkim konfiguracijama, ponekad s 2 kruga ili čak samo jednim, ovisno o modelu. Zbog toga je u slučaju anomalije uobičajeni postupak skretanje i prioritetno slijetanje. Na sličan način, električni sustavi i avionika obično imaju umjereniju razinu redundancije, s manje rezervnih sustava, jer dizajn odgovara drugačijem operativnom profilu.
To ne proizlazi iz tehničkog nedostatka, nego iz dizajna usklađenog s njihovom misijom kao letjelica koje lete manje sati, prevoze manje ljudi i djeluju u različitim okruženjima. Zbog toga propisi FAR-20 i 3 ne zahtijevaju istu razinu redundancije kao FAR-25, jer se unutar svoje kategorije smatra da je to dovoljno za ispunjavanje operativnih ciljeva. Na strukturnoj razini fizička ograničenja također odražavaju te razlike. Krila komercijalnih zrakoplova projektirana su da izdrže ekstremne cikluse opterećenja kroz stotine tisuća sati, a strukture su sposobne podnijeti ponovljene presurizacije, zahtjevne manevre, jake turbulencije i nepovoljne meteorološke uvjete. U testovima krajnjeg opterećenja krilo se dovodi do približno 150% operativnog limita kako bi se dokazala predviđena strukturna otpornost. Kod privatnih mlaznih aviona strukturna margina i dalje ostaje sigurna, ali je njezina skala drugačija. Akumulirani zamor materijala manji je zbog manjeg broja godišnjih ciklusa, pa struktura nije projektirana za kontinuiranu operaciju tijekom dugih razdoblja, nego za povremenije, fleksibilnije profile leta s manjim ponavljajućim trošenjem. Osim inženjeringa, važnu ulogu imaju i stvarni uvjeti u kojima svaka letjelica operira, od visina i ruta do zračnih luka, profila leta i operativnog konteksta s kojim se svaka od njih u praksi suočava. Imajući na umu te razlike, gotovo je neizbježno pogledati što se događa kada se svaka od njih suoči s okruženjima, visinama i rutama koje također nisu iste. Kako taj kontekst utječe na način na koji se upravlja sigurnošću? U praksi, operativno okruženje uvodi dinamike koje daleko nadilaze sam dizajn zrakoplova, jer način na koji se letovi planiraju, operacije nadziru i izvanredne situacije upravljaju izravno određuje razinu sigurnosti koja se može održati u svakoj vrsti operacije. Komercijalni zrakoplovi djeluju unutar visoko kontroliranog sustava. Njihove rute su unaprijed definirane, optimizirane i nadzirane mrežama kontrole koje pokrivaju gotovo cijeli planet. Komercijalni let polijeće znajući točno na kojim će visinama letjeti, kojim će rutama prolaziti, koji su alternativni aerodromi dostupni i koje će se procedure primijeniti u slučaju bilo kakve nepredviđene situacije. U fazi krstarenja, komercijalni zrakoplov obično leti na velikim visinama između FL-350 i FL-410. Na tim razinama promet je strogo reguliran, a zrakoplovi imaju dovoljno prostora da lete iznad turbulencija i nepovoljnih meteoroloških pojava. Osim toga, ti se letovi odvijaju u kontroliranom zračnom prostoru, gdje kontrolori zračnog prometa osiguravaju razdvajanje, red i sigurnost na svakom dijelu rute. Privatni mlazni avioni djeluju u varijabilnijem okruženju, gdje je njihova glavna prednost fleksibilnost prilagodbe različitim scenarijima, što ujedno znači suočavanje s manje predvidljivim situacijama. Te letjelice mogu koristiti male zračne luke, kratke piste, udaljene aerodrome i lokacije s ograničenijom infrastrukturom, a u mnogim slučajevima prilazi se izvode uz manju tehničku podršku, s jednostavnijim navigacijskim sustavima i s manjom prisutnošću zemaljskih službi u usporedbi s velikim međunarodnim zračnim lukama. Visina na kojoj se odvija let također uvodi razlike. Iako neki moderni privatni mlazni avioni mogu letjeti na razinama usporedivim s komercijalnim zrakoplovima, mnogi lete na nižim visinama gdje meteorološki fenomeni djeluju izravnije, s većom prisutnošću leda, izraženijom turbulencijom i gušćim oblacima, što povećava vjerojatnost susreta s zahtjevnijim atmosferskim uvjetima tijekom leta. U tom istom kontekstu, korištenje zračnog prostora dodaje još jedan sloj razlike. Privatni let može prolaziti kroz područja gdje je kontrola zračnog prometa ograničena ili nepostojeća, posebno izvan glavnih koridora. To znači veće opterećenje za posadu, više autonomnih odluka i manju vanjsku podršku. Komercijalni let, s druge strane, rijetko se odvija u okruženju koje nije opsežno dokumentirano i nadzirano.
Tim uvjetima pridružuju se i ograničenja performansi, koja također utječu na način na koji svaka letjelica može reagirati u zahtjevnim scenarijima. Komercijalni zrakoplov raspolaže snagom i sposobnošću penjanja iznad jakih turbulencija, upravljanja nepovoljnim uvjetima ili izvođenja manevra s velikim sigurnosnim marginama. Nasuprot tome, mnogi privatni mlazni avioni, zbog svoje manje veličine i konfiguracije, mogu imati uža operativna ograničenja kada djeluju u situacijama kao što su visoke temperature, zračne luke na velikim nadmorskim visinama, kratke piste ili opterećenja blizu maksimalnih granica. U istom okviru planiranje leta također odražava te razlike. Zrakoplovna kompanija mora planirati dodatno gorivo u skladu sa strogim pravilima za izvanredne situacije i alternativne zračne luke. Privatni mlazni avion, ovisno o operateru i misiji, može prilagoditi planiranje raspoloživoj autonomiji ili se osloniti na alternativne aerodrome s različitim razinama infrastrukture. To ne znači manju sigurnost, već operativno okruženje s većom varijabilnošću i manjom standardizacijom. Kada se sve sagleda zajedno, te razlike izravno utječu na operativnu sigurnost, jer svaki sloj varijabilnosti uvodi nove čimbenike kojima treba upravljati. Komercijalni zrakoplov projektiran je i operira tako da varijabilnost smanji gotovo na nulu, kroz stabilne rute, optimalne visine, robusnu infrastrukturu i kontinuirani nadzor. Privatni mlazni avion, naprotiv, zamišljen je da se prilagođava nepredvidivom, prihvaćajući raznolikije okruženje koje ponekad može biti zahtjevnije. Nakon razmatranja dizajna, certifikacije, inženjeringa, operacija i operativnog okruženja, slika postaje jasna. Sigurnost nije izolirana karakteristika, nego izravna posljedica čitavog sustava. Kada uspoređujemo komercijalne zrakoplove i privatne mlazne avione, zapravo ne uspoređujemo strojeve iz istog ekosustava i ta se razlika jasno odražava u operativnim rezultatima. Komercijalno zrakoplovstvo osmišljeno je tako da smanji varijabilnost gotovo na nulu. Svaka odluka, svaki manevar, svaki zahvat održavanja i svaka procedura provode se unutar standardiziranog okvira koji je stalno testiran i nadziran. Sve je usmjereno na održavanje izuzetno visoke razine pouzdanosti. Privatni mlazni avioni, s druge strane, djeluju u mnogo fleksibilnijem okruženju, gdje je sposobnost prilagodbe velika prednost, ali istodobno uvodi varijacije povezane s operacijama na kraćim pistama, udaljenim aerodromima, manje predvidivim meteorološkim uvjetima, ograničenijom infrastrukturom i prilagođenim planiranjem. Posade mogu raditi pod različitim razinama standardizacije, a tehnička podrška u velikoj mjeri ovisi o operateru. Nijedna od tih varijabli sama po sebi nije nesigurna, ali zajedno stvaraju promjenjivije operativno okruženje. Razlika stoga nije tehnološka, nego sistemska. Komercijalni zrakoplov podržan je kompanijama koje upravljaju flotama s industrijskom disciplinom. Stotine tehničara, globalna skladišta, strogi priručnici, kontinuirane revizije, obvezni simulatori, duboka redundancija i golema mreža osmišljena da svaki let bude izveden u najkontroliranijim mogućim uvjetima. U privatnom zrakoplovstvu stvarnost je heterogena. Neki korporativni operateri održavaju impresivne standarde, usporedive s onima zrakoplovne kompanije, ali mnogi drugi rade s manjim strukturama, ograničenijim proračunima i manje ujednačenim postupcima. Rezultat je da operativna kvaliteta može biti izvrsna, dobra ili jednostavno dovoljna, ovisno o tome tko upravlja zrakoplovom. Ta varijabilnost prevodi se u razine rizika koje nisu identične. Na to utječe i sama misija. Komercijalno zrakoplovstvo svakodnevno prevozi stotine ljudi i dizajnirano je kako bi osiguralo kontinuitet leta, čak i kada kritični sustav zakaže. Privatni mlažnjaci, zamišljeni za prijevoz malog broja putnika fleksibilnim rutama, nisu obvezni podržavati tu razinu redundancije. Njihova filozofija daje prednost sigurnom slijetanju u slučaju bilo kakve anomalije, a ne kontinuitetu misije. Nijedan od ta dva pristupa nije bolji. Različiti su,
jer odgovaraju različitim potrebama. Operativni rezultati odražavaju sve to. Komercijalno zrakoplovstvo održava jednu od najviših razina sigurnosti od bilo koje industrije na planetu, kao rezultat ekosustava koji funkcionira kao jedan stroj. Privatno zrakoplovstvo, iako je također sigurno, jednostavno ne djeluje pod istom razinom standardizacije, ne koristi istu infrastrukturu niti ima istu obvezu redundancije. Njegov rizik nije dramatično veći, ali jest drugačiji, jer djeluje u okruženju gdje se varijable mijenjaju češće. Važno je razumjeti da govor o razlikama u sigurnosti ne znači da je privatni mlažnjak nesiguran, već da način na koji se gradi i upravlja njime odgovara drukčijim parametrima određenima njegovom misijom, kategorijom, operativnim okruženjem i filozofijom uporabe, tako da kada se djeluje unutar tih okvira, riječ je o izvanredno učinkovitom načinu letenja, iako ne odgovara istom sustavu niti istom iskustvu kao komercijalno zrakoplovstvo. Na kraju te razlike nisu kvarovi sustava, već dio samog dizajna zrakoplovstva. Dva svijeta, dvije potrebe i dvije filozofije inženjerstva koje se susreću u istoj svrsi, održati zračne operacije na izvanredno visokim razinama sigurnosti i premda oba to postižu, čine to različitim putevima, različitim alatima i unutar operativnih okvira koji odgovaraju različitim logikama. Razumjeti taj kontrast omogućuje shvatiti zašto se sigurnost ne očituje na isti način u svakom slučaju, budući da su sustavi koji podržavaju svaki zrakoplov osmišljeni kako bi odgovorili na različite operativne kontekste. Iz te perspektive, svako polijetanje otkriva rezultat desetljeća tehničkih odluka, ravnoteža u dizajnu i mehanizama osmišljenih za upravljanje nevjerojatnim stihom preciznošću, podsjećajući nas da zrakoplovstvo nije samo pitanje strojeva, nego složenih sustava koji djeluju u harmoniji. Kako biste nastavili otkrivati kako se grade i djeluju sustavi koji održavaju nebo u pokretu, pretplatite se i nastavite ovo putovanje u sljedećim videima.